Nakon što se u srpnju oglušio na sudski poziv i poslao ispriku kako zbog obveza u Splitu ne može doći na ročište, a onda ispijao kavu u Uvali Lapad, pročelnik za promet Đuro Šutalo, svjedok u slučaju kojeg su taksisti pokrenuli protiv grada, danas se ipak pojavio. Kako to da ste došli danas, prošli put? Uredno sam pozvan, nemam komentara, postupak je u tijeku. Jeste li kažnjeni zato što niste došli prošli put? Ne bi komentirao, hvala. Ništa rječiti nije bio ni prilikom izlaska iz zgrade suda. Kako je bila? Super, odgovoreno na sva pitanja, hvala. Je li od sindikata naplaćeno nakon što su prekinuli? Ne bi ništa komentirao, postupak je u tijeku. Doviđenja. Dolazak Šutana na sud značio i njegovo odgovaranje na pojedina pitanja tužitelja. I evo, saznali smo od njega da ne postoji suglasnost upravnog odjela ni grada Dubrovnika za postavljanje lanaca, za postavljanje znakova, za postavljanje oglasne ploče, pa očekujemo da ih onda uklone. Mislim, nama je čudno ako ne postoji suglasnost, zašto oni već godinu dana na tome mjestu stoje. No sud još nije donio privremenu mjeru kojom bi iz sindikata morali ukloniti lanac i znakovlje, no tužitelj se nada kako će sud što prije donijeti takvu odluku. Podsjetimo, postupak je pokrenut na inicijativu grupe taksista vezano za odluku grada Dubrovnika kojom se parkiralište Paščara dodjeljuje sindikatu. Sporan im je iznos ugovora, činjenica da je ugovor istekao u lipnju, ali i obilježen na samom parkiralištu uključujući lanac i znak o tome tko smije koristiti taj predio za parkiranje. Današnje svjedočenje pročelnika Šutala rasvijetlilo je tek manji dio slučaja jer pojedinih se važnih detalja čini se ne sjeća. Saznali smo da se pročelnik dosta toga ne sjeća, manje toga od Luke Modrića po svemu sudeći, jer ne sjeća se zašto je donesena odluka, ne sjeća se zašto je to baš sindikatu dodijeljeno, ne sjeća se zašto je to baš cijena od 12.500 kuna. Pa naš cilj je da se utvrdi da je grad diskriminirao moje stranke, da je pogodovao određenim taksistima, to jest članovima sindikalne podružnice autotaksi prijevoznika grada Dubrovnika, i da se naravno njemu naloži gradu Dubrovniku da više na taj način ne postupa. Dakle, mi želimo utvrđenje da se to istinu dogodilo i zabranu da grad Dubrovnik u buduće ponavlja takve ili slične radnje. Sljedeće ročište održat će se 8. listopada u 10 sati, a kao jedan od svjedoka pozvan je bivši čelnik sindikata taksista Robert Kulaš.